Htjeli smo se, ne. Nemamo na ovakvoj prigodi osim govora koje smo držali neku posebnu potrebu. Ne. Ne, ne, ne. Nema nikakvih drugih dodatnih informacija odnosu na ovo što smo jučer komunicirali. Manjine su uvijek na mojoj strani i ja na njihovoj. A na strani Domovinskog pokreta koji će biti vaš partner? Mi razgovaramo. Ovo su razgovori. Hrvatski narod je 17. travnja odlučio, evo da vam dam jedan hint, da su izbori u nedjelju bilo bi vjerojatno još 6 mandata za HDZ, pa bi pregovori bili gotovi. Budući da su izbori bili prije dolaska Rafala, imamo odluku hrvatskog naroda koja nam uvjetuje kontekst. Oni koji su na demokratskim izborima dobili mandate u Hrvatskom saboru i kao u svakoj drugoj demokraciji u poslijeizbornom razdoblju se razgovara. Dakle, vi imate retoriku koruptivnog SDP-a, koruptivnog Mosta, koruptivnog Možemo, koji rigaju vatru, uvrede, primitivizam, divljaštvo i u postizbornom vremenu na HDZ, a od sada će svaka rečenica svih nas počimati sa korumpirani SDP, korumpirani Možemo i korumpirani Most, da čuju kako njima ušima zvuče ti epiteti koje vrlo bezobrazno i neopravdano koriste protiv nas. Nismo uopće razgovarali niti o jednom imenu, niti o jednom resoru. Imamo stav da razgovaramo s onima koji su dobili povjerenje hrvatskih građana, sa koruptivnim SDP-om, koruptivnim Možemo i koruptivnim Mostom nećemo razgovarati. Razgovaramo o parlamentarnoj većini s onima koji su dobili povjerenje građana. Razgovori su bili odlični. Ima li još nešto? Trebamo još govoriti o ovim koruptivnima. Sa koruptivnim Mostom, SDP-om, Možemo i njihovim partnerima nećemo.